Naši unutrašnji organi održavaju se u životu po principu razmjene između stanica. To je jedna ogromna radionica u kojoj rade milijarde zaposlenih stanica koje surađuju i daju jedna drugoj ono što im je potrebno, obavljajući prijenos informacija, električnih impulsa i razne procese da bi nam u konačnici prezentirale taj fizički oblik koji imamo. Mi i naše stanice crpimo snagu iz istog izvora koji nas napaja energijom. Mi smo isto tako jedna stanica koja stvara odnos s drugim osobama, stanicama i vrši razmjenu energije u neprekidnom ciklusu života. Naše stanice su kopija naše sveukupnosti, osobnosti, ponašanja, osjećaja, mišljenja, temperamenta i karaktera. Sve je jedno. Kako se mi odnosimo prema sebi i drugima, tako će se i naše stanice međusobno odnositi stvarajući kompoziciju koja će se zvati našim imenom. Ovdje se opet neminovno vraćamo na naše prve odnose koje smo formirali. Odnos s roditeljima i odnos između roditelja u trenutku začeća. Tu je sadržan energetski uzorak ponašanja naših stanica. Zatim na neke druge odnose u koje smo ušli na mnogo svjesnijoj razini, na primjer odnos s ljubavnim partnerom. Ako se mi ponašamo odsječeno od ostatka svijeta, usmjereni isključivo na partnera i njegove potrebe, posesivno i bez ljubavi prema sebi, takav energetski model će preuzeti i naše stanice. Ako smo škrti, i naše stanice će se ponašati škrto i skupljati razne otpadne tvari bez sposobnosti da ih otpuste. Stanice su vođene univerzalnom inteligencijom i na božanskoj razini to je zamišljeno kao savršeni protok energije. Mi smo svi prožeti poljem univerzalne inteligencije koja se na individualnoj razini filtrira kroz naše elektromagnetsko polje. Naša suptilnija tijela koja imaju svoju frekvenciju, boju, ona su spremnici naše mentalne i emocionalne energije. Što god je u njima zapisano, stanice će se uskladiti s tom frekvencijom i učiniti da se očituje u fizičkom tijelu. Naše fizičko tijelo ima svog dvojnika u eteričnom tijelu, astralnog dvojnika, i svaki naš organ ima svog dvojnika. Prije stvaranja fizičkog tijela, kroz prenatalni ciklus i začeće, projektira se energetska matrica. Mi preuzimamo razna emocionalna i psihološka stanja svojih roditelja, bijes, strahove, frustracije, nedostatak ljubavi, i to sve doprinosi stvaranju slične energetske matrice koja izgleda kao svjetlosni obrazac ili mreža, u koji se kasnije, da tako kažemo, ulijeva naša fizička manifestacija. Mi smo prije svega svjetlosno, mentalno i emocionalno tijelo. Preuzimajući dakle od roditelja razne mentalne i emocionalne obrasce, mi iz potpuno nesvjesnih sfera izranjamo u materijalni svijet i možemo se tako roditi bijesni i bolesni. Zašto su neka djeca jako bijesna u najranijem djetinjstvu, ponašaju se agresivno i histerično? Postoji teorija da su pokupila neispoljeni bijes jednog partnera prema drugom. Žene, često od majke, preuzimaju model potisnute agresije prema muškarcima i kasnije nikako ne mogu uspostaviti normalne i zdrave odnose sa suprotnim spolom. Dobili smo nešto na što nismo mogli utjecati i ako nastavimo živjeti nesvjesno, ostat ćemo s nametnutim uvjerenjima do kraja života. To je život vezanosti, a ne život slobode. Prije svega, nama se rođenjem nameće religija, no mi ne moramo nužno biti kršćani, muslimani, hindusi, jer naša kasnija uvjerenja mogu znatno odstupati od toga, a društvo nam zbog toga vezuje snažan osjećaj krivice. Zamislimo onda pod kakvim pritiskom živi taj naš astralni dvojnik i kako se on s vremenom iskrivljava. Tako u svim sferama života dobivamo nametnuta pravila. Da moramo završiti školu, moramo biti uzorni, vrijedni, poslušni, moramo sklopiti brak, dobiti potomstvo, moramo biti vjerni, zatomljavati svoje strasti, želje, emocije i misli. Ne uspijemo li na nekom od ovih polja, mi smo na neki način izopćeni,
od obitelji i društva i imamo vlastitu sliku niže vrijednosti. Da, netko nam je rekao da ne vrijedimo, da nismo dostojni ljubavi i mi smo u to čvrsto povjerovali. Život se za nas sastoji od ograničavajućih pravila i nitko nam ne kaže da imamo pravo na potpunu slobodu. Jer ljubav je kao nešto što se potvrđuje izvana, što se mora zaslužiti, jel tako? Baš čudno, ali za nas izgleda jedino istinito. Ako nam drugi ne potvrde da vrijedimo, ako od njih ne dobijamo ljubav, jedino što nam preostaje je da se samo uništimo. Naš astralni dvojnik, naše svjetlosno tijelo nam šalje takve informacije. Pitajmo se onda, kakve je boje taj naš brat blizanac i na kakvu je to on frekvenciju upao pa nam šapuće takve pogrešne stvari. To je prepisivački test na kojem definitivno padamo, jer nam zločesti, pod navodne znakove brat, sve govori krivo i hrani nas crnom kronikom, umjesto životnom energijom radosti. Naše stanice, dakle, uzimaju informacije, ja ne volim sebe, što nije istina. Ja vjerujem da čovjek s vremenom postaje bolestan, ružan i star, što opet nije istina i još milijun sličnih negativnih uvjerenja i univerzalnih neistina u koje mi slijepo vjerujemo. To je život vezanosti, a ne slobode. U tom kontekstu mi nesvjesno biramo bolest kao produžetak vezanosti za neko od negativnih uvjerenja, jer uporno nastojimo da se to manifestira i u fizičkoj pojavnosti, da postane vidljivo, opipljivo. Kada smo konačno bolesni, mi možemo reći sebi: sada vidim koliko ne volim sebe. Pretvorio sam to uvjerenje u svoju fizičku stvarnost. Ovo je moja kreacija, djelo izraslo iz moje neljubavi. Ono je tu da me podsjeća na ogromnu stvaralačku moć koju imam. Ali dobra je vijest da ljubav stvara mnogo ljepša djela i ljepšu stvarnost i da ja imam moć i mogućnost izabrati ljubav. Mi samo izvlačimo na površinu ono što je zapisano u astralnom tijelu. Mi samo izvlačimo na površinu ono što je zapisano u astralnom tijelu. No to se opet univerzum pobrinuo da je tako, jer nas time navodi da promijenimo svoja uvjerenja i da odaberemo slobodu. U biti sve polazi iz svjetlosnog tijela, gdje su pohranjeni mentalni, psihološki i emotivni signali. Naše svjetlosno tijelo često naliči na jedan deponij smeća. I što će naš krvotok povući iz takvog okruženja nego otrov? Srčani problemi su poremećaj blokiranih emocija. Ciste i tumori su posljedica sakupljanja, nemogućnosti da otpustimo. Pogledajmo kako izgleda tumor i znat ćemo da postoji energetska matrica koja zapovijeda tijelu da sakuplja i zadržava. Svaki dio tijela za svoje zdravstveno stanje ima svoj mentalni ekvivalent koji je često matrica negativnih uvjerenja i sjećanja. U tome i jeste tajna zašto farmaceutski lijekovi ne mogu izliječiti bolest. Naša antitijela su prava vojska u organizmu koja dobiva naredbe iz komandnog stožera, odnosno energetske matrice. Tek kada se djeluje na to komandno mjesto, to jest na astralnog dvojnika, i promijene naredbe, vojska će početi ponašati se drugačije. Zapovjedi li naše svjetlosno tijelo da stanice djeluju s ljubavlju, mi ćemo se regenerirati i pomladiti. Zato slobodno možemo reći da svaka bolest potječe od nedostatka ljubavi. Imunitet je zdravlje i on je dirigiran iz zapovjednog centra. Bez dobrog imuniteta, to jest bez pravilne zapovijesti, nema zdravlja. Što se tiče liječenja, prije svega priroda. Biljke imaju urođenu zapovijest ljubavi i života i zdravlja, za razliku od kemijskih farmaceutskih lijekova koji imaju potpuno drugačiju energetsku matricu, a često i novac na prvom mjestu. Međutim, naš organizam ima moć samo iscjeljenja. I zapamtimo, samo besplatan lijek je pravi lijek.
Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.